Evo, pozdrav svima. Ja bih htjela upozoriti da je u posljednjih 6 mjeseci dakle, vidljiva progresija pritisaka i napada, od kad sam krenula raditi u gradu Splitu. Cilj toga je bio moja, dakle, medijska izolacija. Zatim se krenulo etiketirati prvo od strane nekih novina i od strane stranaka koji su izgubili privilegije u ovom gradu koji su dosad imali. Željelo me se etiketirati, dakle, i označiti kao personu non grata. Krenule su, dakle, zatim javne objave prijetnji, zatim fizički upadi u moj ured, kao što ste svi već bili obaviješteni. Sad se očito krenulo i na moju obitelj. Dakle, jedini cilj je da se mene eliminira iz Splita, da mi se onemogući da radim posao i da se nastavi sa onom politikom koja je bila prije, a to je politika pogodovanja i klijentelizma koja je očita u svakom predmetu koji sam otvorila od kad sam došla ovdje, pogotovo u poslovnim prostorima. Što se tiče rada mog odjela, radili smo sve službenim putem, rješavali, dakle, mirnim putem, pokušavali i uvijek navodili zakonske činjenice i zakonske propise temeljem kojih se neko treba ili mora iseliti iz prostora. Naišli smo na užasne stvari pogodovanja. Sa medijima odlično surađujem, tako će se nastaviti, no ne slažem se sa huškačkim novinarstvom i zato sam i prijavila ono jedno, kao što znate, već hrvatskom HND-u pokušaj i one objave koje su bili u jednom mediju.